Mačka krava vježba. Postaviti ćemo se u četveronožni položaj. Stavimo dlanove u širinu ramena, isto tako i koljena u širinu kukova. Iz ovog položaja početi ćemo pokret isključivo iz kralježnice. Dakle, probajmo prvo podizati srednji dio kralježnice prema stropu. Pogledajte kako se osjećaju leđa, da li se provocira neka ružna bol. I sada idemo položaj krave, znači idemo izgurati i udubiti taj donji dio leđa. Isto probajte prvo mali opseg. Ponavljam, isključivo pokret iz kralježnice. Šta to znači? Oslonac mora biti konstantno podjednak na rukama i nogama. Dakle, nemojte raditi ovo, gurate tu, a odlazite na noge. Ili obrnuto, gurate gore, odlazite naprijed na ruke. Dakle, probajte ostati u mjestu i samo naučiti micati kralježak po kralježak, znači polako. Idemo probati sada veći opseg pokreta, sad probajte gledati glavom prema trbuhu, jer vratna kralježnica je isto dio kralježnice. Znači, nemojte samo razmišljati o ovome. Dakle, uključiti i pokret glave i vrata. Pogledati prema trbuhu malo, 2-3 sekunde se zadržati i sada udubljivati donji dio leđa, gurati stražnicu nazad i pogled ispred sebe. Zadržati 2-3 sekunde, ako vam odgovara, možete se i duže zadržati. I ponovite ovo 10 puta naizmjenično. Za više ovakvog sadržaja, lajkaj ovaj video i komentiraj leđa.